Moraš da pričaš. Dobro, ali ubit ćeš ga, budalo. Ubi ga! Da bi ga diga. A ništa, pa on je... On je mrtav. Nije, nije. A šta ako je mrtav? Ništa. Prekomjerno. Prekomjerno sam odbrane. Prekomjerno, što treba sila je se to zove, a ne sam odbrane. Evo ti papica. E, hvala se papica. Hoćeš da ti ja ponesem gotovo?